Splitski gradski vijećnici sinoć su se uspjeli dogovoriti da paušalni porez za male iznajmljivače ostaje na prošlogodišnjoj razini od 300 kuna po krevetu. Odluka je zapravo rezultat rasprave koja se vodila u javnosti i prije nego što je prijedlog stigao pred vijećnike. Obradovalo je to male iznajmljivače koji su strahovali od povećanja paušala. Neki od njih danas su i nagrađeni. Regina, za što konkretno? Nagrađeni su najbolji mali iznajmljivači. O tome su odlučivali sami gosti. Zanimljivo, najveći broj najbolje ocijenjenih smještajnih jedinica nalazi se u Omišu, Makarskoj i na Pelješcu. Zadovoljan gost, zvjezdani domaćin. Što više pozitivnih komentara, bit će zvijezda više u ponudi. Drugu godinu zaredom agencija koja okuplja 6000 iznajmljivača od Dubrovnika do Istre najistaknutijima dodjeljuje nagradu Star Host. Ove godine 145 osvojilo je laskavu titulu na temelju recenzija gostiju. Gosti ocjenjuju sam smještaj samog domaćina i ukoliko imaju dovoljno visoke ocjene, više od 4,5, mi ih nagrađujemo sa nagradom Star Host. Visoke ocjene smo zaslužili, mi to radimo obiteljski, znate, zahvaljujući djeci, unučadi, suprugi, meni, svi se trudimo koliko možemo. I naše ljubaznosti, cijela familija smo u tome, pa tako trudimo se da im osiguramo, da im bude sve osigurano. Znači smještaj, hrana, plaže, sve. Zadovoljni su i domaćini. U većini mjesta odustalo se od podizanja paušalnog poreza za male iznajmljivače. Koliko znamo, trenutno nije. Ste zadovoljni s time? Jesmo, eto. A da se podigao paušal? A slušajte, trudit ćemo se. I ovo što imamo mislim da je previše. Bilo bi dobro da bar ostane ovako kako jest. Zimski odmor turističkim djelatnicima brzo prođe. S prvim sunčanim danima krenut će građevinski radovi na obnovi i uređenju smještajnih jedinica, jer uz ljubaznost i gostoprinstvo gosti traže visoko kvalitetni smještaj. Zvijezdani status nije lako osvojiti.